Po ko zna koji put Milorad Dodik je grubo ponizio srpski narod, ovaj put ponovo je kapitulirao pred Hrvatima, ovaj put pred hrvatskim premijerom Plenkovićem, koji je samo par dana nakon što je zatražio da se izmjesti trasa autoputa koji će Doboj povezati sa Bijeljinom i Beogradom. Milorad Dodik je sastao se i dogovorio sa Plenkovićem da se izmjesti dionica autoputa koja je već projektovana i planirana i usvojena na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske sa ciljem da se ne bi prolazila trasa preko imanja koja su u vlasništvu hrvatskih povratnika, jer bi se navodno izvjestan broj kruća porušio u Posavini tamo gdje se vratili hrvatski povratnici. Dakle, dovoljno je bio jedan telefonski poziv i dovoljno je bilo jedno upozorenje hrvatskog premijera Andreja Plenkovića, pa da se Milorad Dodik povuče i ustukne kao posljednja kukavica i da ponovo uradi nešto što je u velikom interesu hrvatskog naroda. Dakle, ne bi ovo bio problem da je Milorad Dodik jednom otišao u Bunu kod Mostara i sela, obišao srpska sela i povratnike oko Mostara, gdje su njegovi koalicijni partneri iz Bajbučke koalicije, upravo iz HDZ-a, donijeli odluku da preko srpskih sela bude građen autoput koji će povezati Sarajevo, Bunu i Mostar i presjeće nove vinograde, kuće povratničke i to malo Srba što se vratilo morat će da napusti svoja ognjišta. Milorad Dodik se nikad nije oglasio, nije uradio apsolutno ništa kako bi se izmjestila trasa autoputa, kako ne bi išla preko srpskih sela, što je naravno urađeno namjerno jer je Hrvati su pokazali u Hrvatskoj kako se odnose prema Srbima i koliko su spremni, šta su sve spremni da urade da bi protjerali Srbe. To možemo svjedočiti svakog dana čitajući grafite Srbe na vrbe i nema dovoljno vrba koliko ima treba povišati Srba, veličanje Ante Pavlić ustaškog pokreta, ali sramno je i nedopustivo da se hrvatski premijer i hrvatska vlada određuje trase autoputeva u Republici Srpskoj i kuda će se povezati Banja Luka i Bijeljina sa Beogradom. Dakle, ovo je jedno veliko poniženje, jedna velika kapitulacija, jer Hrvati svojim odnosom prije svega prema napaćenim Srbima u Hrvatskoj, ostacima naklanog naroda, prije rata u Hrvatskoj živilo preko 600.000 Srba, zajedno sa Jugoslovenima gotovo 700.000, danas ih nema ni 100.000. Pogledajte samo kakva su sela i područje gdje žive Srbi, vidjet ćete da su to najgori putevi, da su to najrijeđe naseljene oblasti, da gotovo ništa nije urađeno da kako bi se osigurao povratak Srba, da se stalno vrše opstrukcije, oduzima državljanstvo, hapse Srbi po tajnim optužnicama, da radi se sve kako bi se što manje Srba vratilo na svoje ognjišta. Najbolje je bio svjedok napad u okolini Knina, u jednoj kafani gdje su polomili, dovoljno bilo da jedna grupa Srba povratnika oko Knina gleda utakmicu Crvene zvijezde, što je isprovociralo Hrvate da dođu da ih pretuku. I i mi umjesto da zatražimo da se poboljša položaj Srba u Hrvatskoj, da se poboljša položaj Srba u Federaciji, da napokon postanu konstitutivan narod, jer tamo gdje su Hrvati u kantonima većina, Srbi još uvijek nisu ispunjeni ustavna obaveza o konstitutivnosti naroda i ravnopravnosti ćiriličnog i latiničnog pisma, mi smo kapitulirali nakon jednog Plenkovićevog poziva i stvarno sam lično povrijeđen i osjećam se jako ljut i bijesan zbog toga što se jedan agent hrvatskih interesa nalazi na čelu Republike Srpske. Malo je što nam je Željko Cvijanović poluhrvaticu doveo za predsjednik Republike Srpske, već nam Milorad Dodik vodi politiku onako kako to kaže Dragan Čović i kako to kaže Plenković i Kolinda Grabar-Kitarović, a koji su inače prepoznatljivi po sramnim šovinističkim izrazima i izjavama prema srpskom narodu. Dakle, trebalo je tražiti od Hrvata da se poboljša položaj Srba u Hrvatskoj. Trebalo je tražiti od Hrvata jasno da se poboljša položaj srpskih povratnika u Federaciji. I trebalo je zaštititi srpske povratnike u Mostaru i tražiti od koalicijskog partnera iz Bajbuške koalicije Dragana Čovića da odustane od pravljenja trase puta kroz Bunu i povratnička srpska sela u okolini Mostara. Međutim, Dodik ništa od toga nije uradio, nikad nije na koji način nije osudio hrvatsku politiku, mržnju prema Srbima, progon Srba, jer su Srbi nestali, završeni plan Ante Pavelića, Srbi su spali na 2% stanovništva u Hrvatskoj i ono što su zamišljali Ante Starčević, Ante Pavelić, ostvarno je posljednjih godina i decenija i za uzvrat Dodik to nikad nije oštro osudio, nikad nije uradio ništa konkretno državnički. Posjetio Srbe tamo u Ukrajini, kao što ja idem često, ili u Federaciji, vidio kako oni žive, pokušao da svojim autoritetom, budžetom,
utiče da se poboljša njihov položaj, on se stara za položaj hrvatskih povratnika u Posavinu. To je samo jedan dokaz da je Dodik u stvari prikriveni kripto patriota koji u stvari zastupa prije svega hrvatske interese. Sramno je ovo što se dogodilo i sigurno će ovome biti mnogo priče ovih dana, posebno sjednici koja je zakazana za 11. novembar, jer je stvarno dosta je ovo jedna velika bruka, izdaja i kapitulacija Republike Srpske koja je ponovo pokazala da se u Zagrebu koji politika i odlučuje šta će se raditi u Republici Srpskoj, a nije zato poginulo 20.000 ljudi u ovom ratu, i to je stvarni veliki problem Republike Srpske što se na njenom čelu nalaze Željka Cvijanović, Milorad Dodik, koji su svaki dan pokazuju da su zastupnici hrvatskih interesa.